Ivana, već 3 godine radimo kvartalne feedbackove. Savjet ovog tjedna je da ekipa implementira kvartalni feedback. Šta tebi kvartalni feedback donosi kao zaposleniku, članu tima? Dobro, mi kao organizacija funkcioniramo na davanju svakodnevnog feedbacka, dakle kada se dogodi određena situacija, damo si feedback. Međutim, smatram izrazito vrijednim mogućnost da se sa svojim određenim sjedneš jedanput kvartalno i da se reflektiraš na stvari koje su bile dobre, koje treba nastaviti raditi jednakim kvalitetom. To meni osobno daje neki vjetar u leđa i naravno čuti stvari gdje mogu biti bolja. Tu mi je recimo izrazito važno čuti to na način da to dolazi iz nekog prostora najbolje namjere, da ne osjećam se neku krivicu dodatno ili neki stres. Tako da, i naravno mogućnost da ja svom nadređenom kažem što u našem odnosu bi moglo biti nešto bolje, gdje sam ja vidjela neki prostor za njegov razvoj. Što ti uvijek i kažeš? Što ja uvijek i kažem. Eto, tako da svakako je preporučila davanje kvartalnog feedbacka kao mogućnost svakog zaposlenika da čuje to. Dakle, ekipa, čuli ste, implementirajte kvartalni feedback, boom your company i uživajte u biznisu!